Poštovani gledatelji, dalje smo uživo u N1 studiju. Puno se bavimo proteklih dana energetskim sektorom, cijenom plina, rezanjem marže u plinskom biznisu, dizanjem naknade u biznisu s električnom energijom, pregovorima oko modela otkupa INE, a u N1 studiju uživo nastavit ćemo s temom koja brine velike potrošače. Novo osnovana koordinacija velikih potrošača električne energije pri Hrvatskoj udruzi poslodavaca od vlade traži smanjenje tereta rasta naknade za obnovljive izvore energije, jer njezino podizanje smanjuje konkurentnost članica i otežava poslovanje. Kako, razjasnit ćemo. S nama u studiju predstavnik koordinacije Denis Čupić. Dobar vam dan. Dobar dan. Evo da pojasnimo najprije koga vi sve predstavljate, tko je iza koordinacije, koji su to veliki potrošači? Pa ja bih prvo demistificirao i rekao da ne zastupamo samo velike potrošače, zastupamo sve potrošače okupljene unutar udruge poslodavaca i šire. Potrošnja energenata, pogotovo električne energije, je jedna od većih stavki u poslovnom rashodu svih hrvatskih kompanija. Da li se one bavile proizvodnjom, da li se one bavile distribucijom, da li se one bavile logistikom ili se bavile trgovinom. Unutar samog inicijalnog odbora koji je osnovao ovu koordinaciju nalazi se niz hrvatskih tvrtki u kojima su energenti 15, 30 pa i više % rashodovne strane. Konkretno koje su to? Konkretno tu se nalaze tvrtke tipa Messer Plin, kolega Mustač koji zajedno s menom predstavlja vrhovno tijelo te koordinacije. Druge tvrtke koje su ovdje unutra, to vam je recimo Bomark Pak iz Varaždinskog kraja, tvrtka koja se bavi proizvodnjom stretch folija, kojima je veliki energent struja, do recimo tvrtki iz trgovine, Konzuma, Agrokora, isto tako iz proizvodnje, pa do nekih drugih tvrtki tipa Elektrokontakt, Cemex. Ja bih mogao reći u ovoj koordinaciji svoj interes su prvenstveno prepoznali veliki, ali ga polako prepoznaju i oni manji, pošto rast cijene energenta će sve na isti način opteretiti. Idemo malo pojasniti. Kada se govorilo o dizanju naknade za obnovljive izvore energije, onda je vlada poručivala da će se na neki način, da to neće utjecati na cijenu struje, budući da se to reguliralo poreznom reformom i PDV-om, pa da će se to anulirati. Međutim, to se odnosi, ako se ne varam, za građanstvo. Pa upravo tako. Znači, rast naknade za obnovljive izvore energije dira u prvom redu gospodarstvo trenutno, zbog toga jer prolazna stavka PDV-a je za gospodarstvo neutralna stavka. Vama je u strukturi troškova PDV krajnji trošak, to je trošak koji podmiruje kupac kasnije, ali PDV na električnu energiju, koji je sada smanjen na 13%, je bila mjera kojom je ministar financija prvenstveno htio dovesti do toga da se rastereti građanstvo, da se digne kupovna moć. Ja ne vjerujem da je ministar financija danas sretan kad sluša da će u biti to olakšanje koje su građani osjetili tom mjerom smanjenja PDV-a biti anulirano rastom naknade za obnovljive izvore energije. Za gospodarstvo rast naknade za obnovljive izvore energije koji se spominje u brojkama sa 3,5 lipe po kilovat-satu na 12 lipa po kilovat-satu, što znači otprilike 30% povećanja troška energije, jer udio naknade u kilovatu, u prodajnoj cijeni kilovata je dosta visok. Sam rast naknade na nekakvih 6 lipa koje su se spominjale kao nekakvo međurješenje, do toga da se sada spominje 8 lipa, vam znači rast od skoro 20% cijene energenta. Gospodarstvo će biti vrlo ugroženo u tom segmentu. Što se tiče tržišta energenata, puno je za sada nepoznanica. Mislim da ni u vladi nema još sva rješenja. Dakle, vidjeli smo koliko su se iznalazili modeli da se to sve, barem kada je riječ o cijeni plina, ne prelomi preko leđa građana. Još uvijek nismo do kraja sigurni na kome će se i na čijim leđima prelomiti, jer postoje neki trendovi, dakle, koji su globalni. Ako raste cijena energenata, onda bi vjerojatno trebala rasti i nama, bez obzira na nekakvu krajnju cijenu koju je zacrtala vlada. Ono što sigurno znamo, dakle, eto, da će se i u ozračju skorošnjih lokalnih izbora zaštititi građani. Pravi modeli za velike potrošače trebali bi se znati u idućih nekoliko tjedana, tako je barem državni tajnik za energetiku Ante Čikotić najavio. Znači, vi kažete da postoji bojazan da se cijena struje za gospodarstvo poveća do 30% čak. Upravo tako. I ono što je nama još gore gledati je to je da su troškovi
koje ti planiraš u svojim poslovnim planovima nepredvidljivi. Znači, posljedica zbog koje rastu naknade za obnovljive izvore energije je u nepostojanju prave strategije razvoja i upravljanja obnovljivim izvorima energije u Hrvatskoj. Mi imamo situaciju da se sve radi mandatno. Ko je tu u lancu trebao voditi računa, evo, osim vlade? Znači, ko bi tu trebao biti odgovoran? Pa prvenstveno je problem vlada. Vlada u zadnjih 10 godina, kada je počeo taj trend razvoja obnovljivih izvora energije... Znalo se da imamo tu direktive Europske komisije? Direktive Europske komisije, da možda demistificiramo taj pojam. Meni je vrlo drago demistificira taj pojam. Mi, kao država, nismo sa Europskom unijom pregovarali. Ja sam član povjerenstva GSV-a, pa nam često dolaze zakoni iz segmenta zaštite okoliša, gdje mi doslovno dobimo serviranu temu na stol, implementiranu EU direktivu u naš zakon i gdje vi shvatite da Hrvatska nije pregovarala. Da smo mi dobili benchmark od Europe, da smo mi uzeli nešto što je bilo najgore, ajmo tako reći po nas, i da smo mi to prihvatili. I imamo konstantno onu floskulu koja se ponavlja, to smo morali napraviti jer inače će nas teretiti EU piloti. A ako nas terete EU piloti, nećemo dobiti sredstva Europske unije. I sad imate Poljsku, koja je u Europi vodeća u povlačenju EU sredstava, i s druge strane Poljsku, koja je zemlja sa najviše EU pilota. EU pilot je postupak, ne nužno postupak koji završava štetno po tu državu. S druge strane, mi imamo u Hrvatskoj situaciju da vi imate politiku koja je bila odgovorna za ulazak u Europsku uniju, koja se hvali da smo mi 5. u Europi zemlja po implementaciji EU zakonodavstva u domaće zakonodavstvo. Mi smo brži od jedne Njemačke, mi smo brži od starih članica. Pa sada pitamo se, i pogotovo mi kao građani, mi kao gospodarstvenici, da li je to uvijek dobro, da li je to uvijek pametno Europi povijati leđa na taj način. Da, upravo na ovom primjeru gdje mi ulazimo, jer sad već moramo ući pomalo u taj proces liberalizacije tržišta, ali istodobno postoje stare članice, poput mislim Francuske, koje se nisu žurile, imale su sigurno dobre razloge za to. Pa upravo tako, to je ona stvar da većina, pogotovo starih članica, ali i mlade članice, recimo Poljska je vrlo dobar primjer toga, štiti suverenost domaćeg gospodarstva. Mi, nažalost, smo imali politike koje su vrlo slijepo ulazile u pregovore s Europskom unijom, nisu pregovarale sa nekakvim suverenističkim stavom i zato imamo rješenja koja imamo. S druge strane, kad govorimo o strategijama, strategije nisu donošene. Imali ste situaciju da, ne znam, na početku mandata Kukuriku vlade imali ste strategiju koja je ostala od prijašnje vlade. U sredini tog mandata se mijenja strategija. To je ta famozna 2014. 1.1.2014. koji se često spominje. Gdje ste vi imali jednu vladu koja donese strategiju, ta vlada donese određene kvote po toj strategiji i onda imate sljedeću vladu koja u biti mora plaćati te kvote, jer te kvote neće ući onog dana kad su donešene, nego kad su određeni pogoni izgrađeni i stavljeni u pogon. I onda vam se događa situacija da zbog tog mandatnog orijentiranja na nekakve 4 mandatne godine mi cijelo vrijeme vrludamo u nekakvom mraku i onda na kraju dana ko to plati? Plati gospodarstvo, plate građane. Tako i ova vlada sad stavlja neke stvari na račun Kukuriku koalicije zbog koje navodno evo i obnovljivi izvori energije sad, dakle, naknade moraju rasti. Sad, koje je rješenje za velike potrošače? HUP-ova koordinacija traži sastanak, dakle zatražili ste sastanak s predstavnicima vlasti. Što ćete im ponuditi zapravo? Kako zaštititi gospodarstvo, a da struje ne odlete u zrak? Pa upravo tako. Mi smo se prvo, zašto smo se osnovali? Osnovali smo se zato da napokon potrošači, i sad bi možda opet ponovno demistificirao veliki, mali potrošači, mi pozivamo sve druge potrošače da se pridruže koordinaciji, jer HUP želi raditi u interesu svih svojih članica. Mi smo se htjeli legitimirati kao tijelo unutar HUP-a, kako bi mogli biti relevantan sugovornik vladi u okviru socijalnog partnerstva. Do sad nije bilo nikakvih razgovora na tu temu? Razgovori su bili čisto neformalni zbog toga jer mi kao legitiman entitet nismo postojali. Postojali su opskrbljivači, postojali su proizvođači obnovljivih izvora energije. Mi unutar HUP-a želimo imati jedan jedinstven stav kao Hrvatska udruga poslodavaca jer zastupamo sve poslodavce i tražimo dijalog. Naravno, tražimo dijalog sa vladom, tražimo dijalog sa resornim ministarstvom, tražimo da nas uključe u radne skupine za zakonske i podzakonske akte, što je obveza ove vlade prema potpisanom ugovoru o socijalnom partnerstvu i želimo zajedno s njima sukreirati rješenja koja će biti
održiva i B, rješenja koja neće opteretiti gospodarstvo, a u krajnjoj liniji nama isto tako je vrlo bitna stvar da ne opterete ni građanstvo. Jer puno naših članica ovisi o kupovnoj moći građanstva. Recimo, veliki problem sa poskupljenjem energenata će imati naše članice iz trgovine i članice kao što smo mi, to su tvrtke koje se bave upravljanjem, vođenjem, ulaganjem u trgovačke centre, jer naši zakupci koji posluju na tržištu koje ima nisku kupovnu moć, koja je A, opterećena rastom energenta građanstvu, B, opterećena rastom energenta samim nama, dolazi u jednu nezavisnu poziciju i dolazi u problem otplate svojih anuiteta. Gospodarstvo, s druge strane proizvođačkog tipa, izvozno gospodarstvo, dolazi u drugi problem. Vi imate recimo jednu Njemačku koja ima vrlo visoke naknade, vrlo visoku cijenu struje, ali ima razne modele poticanja gospodarstva smanjenjem ili olakšicama na takve naknade. Gdje mi imamo tu prostora, recimo, za olakšavanje gospodarstvu? Sad, postoji, znači, ja bih rekao, nekoliko stvari koje bi trebalo razmisliti, o kojima bi trebalo razgovarati. Jedna stvar je mogućnost olakšica, druga stvar je povlaštenih kupaca. Mi i sada imamo određene kategorije povlaštenih kupaca u gospodarstvu, ali mi sada nemamo pametno upravljanje naknadama. Naknade ne razgrađuju interese gospodarstva. I postojeća naknada od 3,5 lipe bi trebala imati sistem olakšica za izvozno orijentirane grane, za velike potrošače, za gospodarstvo koje je bitno jer prihoduje određeni povećani postotak u domaći BDP. S druge strane, rast naknada, znači postoji nekoliko modela. Jedan model je, kako je imala recimo Rumunjska, koji se je ticao udjela troškova energenata u bilancama. To je model koji je vrlo kompleksan, vrlo diskutabilan, jer bilance ipak kreirate sami. Drugi model je da se na određeni način zaštite potrošači iznad recimo 1 gigavat sata godišnje. Treći model je zaštita generalno potrošača. I četvrti model, onaj koji bi mi vrlo rado htjeli i čuti od vlade, to je da se država napokon proaktivnim mjerama uključi u razvoj obnovljivih izvora energije. Ono što recimo sigurno šire građanstvo ne zna, da se obnovljivi izvori energije ne financiraju iz ničega drugog nego naših naknada. Naknada koje plaća gospodarstvo i naknade koje plaćaju građani. Taj sustav nikad nije financiran iz fondova Europske unije bio. Taj sustav. Znači, mi nismo povukli ni 1 euro iz fondova za tu stavku. Tako je. Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, za kojeg bi očekivali da to sufinancira, je sufinancirao kupnju perlica koje su proizvedene negdje u Njemačkoj ili još gore u Kini. On je sufinancirao razne mjere koje nisu imali veze sa razvojem obnovljivih izvora energije. Tu je potaracano u roku 2 godine preko 2,5 milijarde kuna. I to je jedan krimen kukuriku vlade da oni nisu ta sredstva radije usmjerili u razvoj obnovljivih izvora energije. Meni je jasno zašto to nisu napravili, jer ovim drugim mjerama su napravili nekakav širi interes građanstva, pa su na taj način sebi kupovali pozitivne emocije birača. I onda na kraju dana imate HERA-u. Imate HERA-u koja je državna agencija koja u biti ne radi ništa drugo nego naknadu koju naplati HEP, dobi na svoj račun i tu naknadu dalje distribuira. I sad imate situaciju da već nekoliko godina HERA ubire 3,5 lipe po kilovat satu, a da mi u sustavu nemamo dovoljno proizvođača obnovljivih izvora energije da se ta naknada potroši. I znači, HERA bi se trebala svakako aktivnije uključiti u ovaj problem. Ona bi se morala uključiti u taj problem kroz aktivan menadžment sustava poticanja obnovljivih izvora energije. Aktivni menadžment znači upravljanje novcima koje oni očito imaju na računima, koji stoje negdje kao depozit. B, privlačenjem sredstava Europske unije, redefiniranjem određenih troškovnih pozicija unutar Hrvatske. Znači, mi kao država puno novaca dobijamo iz trgovanja stakleničkim plinovima. Čisto da demistificiramo, da građani znaju, unutar Europske unije svi smo obveznici trgovanja stakleničkim plinovima. Pošto je Hrvatska nisko industrijski razvijena zemlja, mi jako malo stakleničkih plinova produciramo. I mi smo tu u pozitivnoj bilanci, to jest mi dobivamo plaćeno od drugih članica bonus, zato jer jako malo CO2 produciramo. Iz tih novaca, zašto te novce ne bi usmjerili u HERA-u? Zašto iz tih novaca se ne bi financirali obnovljivi izvori energije? Zašto HERA ne bi imala obvezu participirati unutar fondova Europske unije privlačenjem sredstava? I na kraju dana, šta je s novcima koji su preplaćeni u prošlim godinama? Gdje su ti novci? Kako se tim novcima upravljalo? I zašto ti novci nisu generator razvoja obnovljivih izvora energije? I zašto smo mi plaćali 3,5 lipe po kilovat satu ako to nije bilo potrebno? Isto tako u budućnosti nama je vrlo bitno znati da li to poskupljenje na 8 lipa stvarno je poskupljenje koje je potrebno. Da li neko zna u nekakvom predvidljivom roku koliko će kilovat sati, gigavat sati obnovljivih izvora energije biti u mreži.
Ne zna. I to je vama veliki problem kad idete u poslovno planiranje, da ste vrlo volatilni, vrlo ste osjetljivi, jer vi ne možete napraviti petogodišnji plan zbog takve oscilacije cijena energenata, zbog toga jer netko ne radi svoj posao. Ja ne krivim proizvođače obnovljivih izvora energije. Oni nisu krivi za stanje na tržištu. Prvi i osnovni krivac stanja na tržištu su naše politike zadnjih 10 godina koje su nepromišljeno, nestrategijski i stihijski vodile taj sektor. Kada je riječ o energetici, nemamo mi tu još niti državnu strategiju za energetiku, na tome se tek radi. Sad, samo komentar, zanimljiva je ta situacija u kojoj mi sad imamo djelomično liberalizirano tržište, ide se k tome, ne znam da će biti za godinu dana ili kasnije, da se potpuno otvori to tržište. Da li država u tom smislu ipak ima otvorene ruke da na neki način regulira, da koristi neke zaštitne mehanizme za građane, za industriju? Ili ako je otvoreno tržište, onda su zakoni tržišta? Pa, ja bih rekao ovako. Većina modernih zemalja ovog svijeta ima otvorena tržišta. Većina Europske unije ima na neki način otvorena tržišta. Ali isto tako vi kad odete na benzinsku i kupite litru benzina, vrlo lako utvrdite koliko u toj litri benzina ide proizvođaču, koliko ide distributeru, koliko ide državi. Tako je kod svakog energenta. Država itekako ima poluge kojima može utjecati, pametno utjecati na cijene energenata, ali naravno u nekom aspektu povećanje svoje učinkovitosti. Vi imate naknadu na benzin kojom plaćate Hrvatsku željeznicu. Znači ona famozna naknada za ceste, koja je u jednom trenutku za vrijeme ministra Hajdaša preusmjerena na Hrvatske željeznice. Pa sad vi kao vozačica auta sigurno se pitate zašto ja iz litre svog benzina subveniram Hrvatske željeznice i zašto ja plaćam veću cijenu benzina. Tako je i kod struje, tako i kod plina. Postoji sigurno puno prostora. Jedna od stvari za koju mi nismo naklonjeni, to je previše oslanjanja na potencijal HEP-a da ublaži te udare. Zato što će vam se dogoditi? HEP je firma koja trenutno, budimo realni, ovisi o hidrološkim uvjetima. Dobri rezultati HEP-a, i to nije mantra, su posljedica nekoliko vlažnih dobrih godina. Ako tih vlažnih dobrih godina neće biti, onda HEP više neće biti tako veliki dobitaš. Ako vi sada idete ublažavati ove udare kroz intervencije, kroz HEP, smanjenjem bilance HEP-a, nama će se dogoditi druga stvar, urušavanje HEP-a. Dogodit će nam se druga stvar da kroz 3 godine ćemo mi plaćati generički skuplju struju, zato će HEP biti u problemima i ponovo će gospodarstvo i ponovo će građani osjetiti negativan efekt. U Hrvatskoj liberalizacijom imamo druge opskrbljivače, znači po meni treba razdijeliti cijeli sustav na 3 stupa. Opskrbljivače, proizvođače i distribuciju. Trenutno proizvodnja u Hrvatskoj i distribucija su spakirani u jednu tvrtku unutar HEP-a. U ODS-u se nalaze i hidroelektrane i mreže. Ono gdje sigurno unutar HEP-a postoji mogućnost intervencije, to je naknada za mrežarinu. Naknada za mrežarinu je jedna od većih naknada u Hrvatskoj. Mi opet dolazimo u situaciju... Postoje uštede i kod distributera i na maržama? Pa marže, ja bih rekao ovako, svako ko je ušao u gospodarstvo radi zbog marže. Marža vama osigurava vaše poslovanje i plaćanje, ne samo dobit, plaćanje vaših radnika. Bez marže vi ne možete platiti radnika. Tako da kod marži ja ne bi previše išao u tu mantru koja se vraća u neku plansku privredu, mi možemo smanjiti marže. Jer onda će vam se dogoditi situaciju da će vam svi opskrbljivači, imali smo isto neke u prilogu, a pogotovo opskrbljivači koji su ušli na hrvatsko tržište, jer prije 4 godine niste imali drugih opskrbljivača, nego ste imali jednog, pa vam je cijena bila kategorija u kojoj niste pregovarali, onda će se oni povući s Hrvatske. Onda ćemo opet imati samo HEP i onda ćemo opet doći u situaciju da će nam energenti rasti jer vi nećete moći s nekim pregovarati o nižoj cijeni. Ali mrežarina, jedna posebna stvar kod mrežarine koju bih htio napomenuti, ponovo, sva ulaganja u razvoj distribucijske mreže HEP-a su opet plaćena iz naših novaca. Nisu plaćena iz fondova Europske unije. Znači mi imamo opet taj jedan veliki, megalomanski državni subjekt koji iz Europske unije nije podvukao ni 1 kunu. Pitam se zašto u 3 godine obnova mreže, recimo zamjena ono najbanalnije, zamjena drvenih stupova betonskim stupovima, zašto se to ne sufinancira fondovima Europske unije? A tek idemo u investicije za plinsku mrežu i projekt JANAF i sve ostalo. Da pojasnimo, naravno da poskupljenje svim velikim subjektima u energetskom sektoru i onako dođe naravno do krajnjih potrošača. Ako bi se dogodilo
da se ne uspije pronaći rješenje i da, što će biti jako nezgodno za gospodarstvo i za, ne znam, tvrtke koje rade svoje dugoročne planove, da im poskupi struja ove godine. Ne želim biti crna, ali što bi to značilo za opstojnost poduzeća i za krajnje potrošače? Evo. Prvo i osnovno da. Ako idemo nepromišljeno u srljanje, puštanja da se ova naknada prelije na krajnje potrošače, a to su gospodarstvo i građani, počet će nas događati crni scenarij. Svi znamo u kakvom smo stanju kao društvo i kao gospodarstvo. Mi smo sada u jednoj fazi blagog oporavka. Takav porast energenata može anulirati sve pozitivne efekte blagog oporavka, može usporiti oporavak, može blokirati oporavak u smjeru nekog jačeg oporavka i naravno da država treba intervenirati. U krajnjoj liniji šta će se dogoditi? Pašće kupovna moć građana ako njima poraste struja. Pašće konkurentnost domaćeg gospodarstva koje je u jednom dijelu ovisno o domaćoj kupovnoj moći. I nama stvarno se događaju scenariji gdje počnete stvarno razmišljati ko će biti onaj zadnji koji će ugasiti svjetlo u ovoj zemlji ako stvarno pustimo da sve ide stihijski kako je išlo do danas. Zato je ovo trenutak gdje mi moramo razmišljati kako osigurati opstojnost hrvatskog gospodarstva, kupovnu moć građana. Jer isto tako, energenti su, sjećate se mjera Kukuriku vlade, oni su krenuli u one socijalne mjere vezane za električnu energiju. Na tim istim sjednicama su se ove neke kvote donosile, jer su rekli da je Hrvatska energetski siromašna zemlja. I sad imate energetski siromašnu zemlju, gdje su građani u problemu i kažete pa i nema problema, plaćat će oni dodatnu naknadu za obnovljive izvore energije. Vi sada u Hrvatskoj imate potrošačku košaricu koja je jedna od najnižih u Europi. I onda imate situaciju da ona raste. Rast će vam cijena kruha u pekari ako poraste cijena plina i cijena struje. Rast će vam distribucijska marža zato jer će vam biti distribucija skuplja i na krajnjoj liniji rast će vam troškovi međuskladištenja. Zato jer logistički centri recimo koriste struju kao energent za hlađenje robe. Gospodin Čupić, pitat ću vas još nešto što nije vezano sad za cijenu rasta energenata, ali evo danas se bavimo i sa inicijativama da se ukine rad nedjeljom. Evo, Marijana Petir, europarlamentarka, jutros je otvorila panel na tu temu. Naravno da tu postoji jedna socijalna dimenzija, oslobodimo ljude nedjeljom. Iznijela je neke podatke da je petkom najveća u trgovini najveći promet, da vikendom zapravo i nije tako velik i tako dalje, da to ne bi ugrozilo radna mjesta. Što vi mislite o tome? Evo, i u koordinaciji jako puno je tvrtki u trgovinskom lancu, pa bi li to prošlo tek tako bezazleno? Ne bi. Ja sam bio čak osobno jedan od inicijatora ili jedna od osoba koja se je borila za ponovo uvođenje rada nedjeljom kada smo ga imali ukinutoga negdje 2008. godine, ako se dobro sjećam. Tada smo bili developer Westgate Shopping City-a, pa nam je to bilo vrlo bitna tema. Nažalost, našu europarlamentarku gospođu Petir poznajem. Ja sam kao osoba isto konzervativnog nekakvog usmjerenja, ali sam isto tako i stava da se mi ne možemo maknuti od onoga što se događa u cijeloj Europi, u cijelom svijetu. A to je promjena navika građanstva, promjena navika tržišta. Vi danas ne možete računati na promete u trgovini osim prometa za vikend. Svi veći trgovački centri rade vikendima. Vi danas u kino idete vikendom. Vi danas u nabavku ne idete u srijedu u 9 navečer, jer jednostavno si ne možete to priuštiti. Vi radite do 5, dođete doma u 6, morate se brinuti o svojoj djeci kad ćete ići u nabavku. Idete u subotu ili u nedjelju. Znači nije neznačajan promet vikendom. Najveći prometi se događaju subotom i nedjeljom. Ja, s druge strane, kao poduzetnik se uvijek zalažem da radnika se treba adekvatno platiti. Slažem se i kod svih naših zakupaca, mi se bavimo razvojem shopping centara, uvijek apeliramo, međunarodni veliki zakupci svoje radnike uvijek na dobar i adekvatan način plaćaju. Apeliramo na sve naše zakupce da računaju na te radnike, da oni budu motivirani za rad nedjeljom, jer nama je u krajnjoj liniji interesantno da je taj zaposlenik zadovoljan, jer zadovoljan prodavač znači zadovoljno kupca i prodat će mu više. To na kraju se reflektira i na zakupnine i na sve ostalo što se slijeva iz trgovačkih centara. I tu u našim analitikama, recimo, tada nedjelja je nosila 25% više prometa. Zašto je to vrlo bitno? Zato jer vi imate europsko okruženje gdje je Hrvatska, velika prednost Hrvatske za ulaganja, a i aspekt turizma, je upravo to da imamo mogućnost rada nedjeljom. U Austriji se već 10 godina lome koplja da im se dozvoli rad nedjeljom. U svim ostalim zemljama imamo u okruženju, poslodavaca. Tako je. U svim zemljama u okruženju rad nedjeljom je dozvoljen.
on mora biti adekvatno plaćen, on mora biti adekvatno honoriran. Jedna od isto tako stvari koja se može i za koju se isto slažem, recimo imate Talijane kojima trgovački centri ne rade ponedjeljkom. Ljudima dati jedan drugi dan u tjednu kao dan odmora, obveznog odmora, je sigurno pametna stvar. Pa tako nekako da trgovina taj negativan utjecaj na radnike rada nedjeljom jednim drugim danom. A i to da bi u organizaciji poslovanja ne bi bilo otkaza isto vjerojatno ne drži vodu. Vrlo vjerojatno bi se dogodilo tektonski poremećaj unutar sektora, jer kažem, trgovina u Hrvatskoj je vikend gospodarstvo i isto tako vezano uz sam turizam, trgovina, pogotovo kod kišnih dana. Znači, mi imamo Jadran gdje imate kišnih dana, mi imamo Jadran gdje kažemo mi želimo razviti post sezonu, pa turistima moraš nešto pružiti. Ja osobno recimo često ljetujem na Krku i svaki puta kad je na Krku kiša, onda kad se odvezeš u Rijeku, shopping centar u Rijeci je pun turista. Zato jer ti ljudi nemaju druge ponude na Jadranu i oni ostave puno novaca u trgovini. I sad zamislite da imate neradnu nedjelju. Infrastrukture, pa su trgovački centri dobrodošli. Da. Gospodin Čupić, evo, hvala vam na ovom iscrpnom razgovoru. Prošli smo zapravo 2 teme, a bit će još prilika za razgovor možda nakon što se susretnete sa predstavnicima vlasti oko cijene struje. Zahvaljujem. Poštovani gledatelji, razgovarali smo s Denisom Čupićem iz Hrvatske udruge poslodavaca.